Grad Dubrovnik nastao je u maglovitim stoljećima ranog srednjeg vijeka na hridi, ali ne na pustoj hridi. Nekoliko je teorija i hipoteza o samom nastanku grada, provale Avara i Slavena, stanovništvo Epidaura, prema legendama, a tu je zapisao i Porfirogene, dolazi na strmu hrid, Laus, i tu zasniva grad. Od kraja 10. stoljeća Dubrovnik postaje i nadbiskupija, a u to vrijeme vrijednost grada se i po tome mjeri da li taj grad ima svog biskupa ili nadbiskupa. Tijekom dugih stoljeća srednjega vijeka Dubrovnik je prešao jednu transformaciju od srednjovjekovne komune Universitas do samostalne države, do republike. U prvoj polovici 15. stoljeća, kada je taj proces prerastanja nečega što su bili, ali i ostali, recimo Kotor ili Split ili Zadar, u nešto što je samostalna država, u prvoj polovici, dakle, 15. stoljeća taj proces je bio i teritorijalno i zakonodavno i na bilo koji drugi način zaokružen. Dubrovnik je uvijek priznavao vlast drugih vladara, prvo Bizanta, pa Venecije, pa kasnije Hrvatsko-Ugarsko kraljevstva, plaćao je i redoviti danak Osmanskom carstvu, koje je od polovice 15. stoljeća graničilo sa ovom republikom, ali je ipak vodio koliko toliko samostalnu politiku. Ovaj grad, ovakav kakav je danas, lijep kakav je danas, najviše može zahvaliti svojoj trgovini, i to posredničkoj trgovini između istoka i zapada, između kopna i mora, jer je bio na takvom zemljopisnom položaju. Dakle, stoljećima su Dubrovčani vršili posrednu trgovinu između Balkanskog zaleđa i mediteranskih luka, kasnije i atlantskih, nakon otkrića Amerike. Trgovalo se sa Balkana, sa šireg područja Balkana, išle su sirovine, stoka, vuna, rude prije svega, a u suprotnom smjeru su putovali manufakturni i drugi proizvodi koji su bili potrebni vladarima i velikašima, prije svega sa šireg balkanskog zaleđa. No, malo je poznato, ili je manje poznato, da se u Dubrovniku trgovalo i ljudima. Dakle, pričamo o nečemu što se zove trgovina robljem.
ropstvo ili roblje kao najniži sloj na društvenoj ljestvici u srednjem vijeku ništa neobično. Ništa neobično, razlikovali su se srednjovjekovni robovi od antičkih. U antici su uglavnom u rimsko doba koristili za rad na latifundijama, na velikim zemljoposjedima, dok u srednjem vijeku robovi se više koriste kao kućna posluga, što nam onda govori da je puno više robkinja nego rovova, dakle puno više ancila nego serva, latinski termini. Znali su biti i na dubrovačkim brodovima, ali se njima, kažem, i trgovalo. Prve podatke o tome imamo još iz polovice 13. stoljeća, kad se jedan konavoski knez, Črnomir se zvao, u jednoj ispravi žali da mu odvode ljude i da ih prodaju. Sad, ta trgovina robljem na ovom prostoru imala je različite intenzitete. Najžešća je bila u drugoj polovici 13. stoljeća. Mi imamo podatke od druge polovice, od 70. godina 13. stoljeća i recimo do 1304. od 1277. do 1304. u Dubrovniku je prodano gotovo pa 300 ljudi, što nije zanemariv broj. Mahom je to roblje dolazilo iz Bosne i iz šireg Dubrovačkog zaleđa. I mahom je to roblje su bili pripadnici crkve bosanske ili patareni ili bogumili, kako ih još zovu, ali meni se najviše sviđa termin crkva bosanska. Dakle, oni su bili nešto manje katolici, pa je ljudima nekako ih je manje grizla savjest što se njima trguje. U samom Dubrovačkom statutu, koji je ovdje ispred mene, ovo je primjerak iz 15. stoljeća, statut je inače donesen 1272. godine. Ovo je primjerak iz 15. stoljeća sa ovim prekrasnim inicijalom Ugrinovićevim. U samom statutu preko 20 članaka Dubrovačkog statuta iz 13. stoljeća odnosi se na robove. O njihovom položaju, o tome čija su djeca, o tome u braku između roba i robinje, na primjer, ili roba i slobodne žene ili slobodnjaka i robinje, o tome što servi kada idu kupiti drva, što trebaju dati knezu i tako dalje. Jako je puno i to zanimljivih odredbi o roblju. Dakle, kao najniži društveni sloj, robovi apsolutno funkcioniraju, oni nemaju aktivno pravo u pravnom postupku, dakle ne mogu tužiti nekoga, niti mogu svjedočiti na sudu. Jedino ima jedna odredba u 7. knjizi, a 7. knjiga se bavi pomorstvom, vrlo je zanimljiva, gdje u statutu piše da onaj rob koji plovi na brodu, dok je na brodu i dok plovi, prema njemu se treba ponašati kao prema slobodnom čovjeku. Dakle, nekakve natruhe potencijalnog oslobođenja, ili barem dok si na brodu, a rob si, u toj odredbi se nastoji. Dakle, u nešto boljem položaju od samih robova bile su, recimo, robinje dadilje ili robinje dojilje. Pa tako ima jedna odredba u statutu, novela iz 290, čini mi se, neke godine, gdje kaže da u slučaju požara robinje dadilje nisu bile dužne ići gasiti požar. Očito je bilo bitnije da stoje doma i da čuvaju djecu. Također u tu kategoriju, ali nešto iznad robinja, spadaju i robinje ljubavnice. Ima odredba u statutu, ništa neobično za to vrijeme, da su ljudi uz svoju ženu
imali i konkubinu, imali i ljubavnicu. Jedna odredba statuta kaže da otac ima pravo razbaštiniti sina ako ovaj bude spavao s njegovom ljubavnicom. Dakle, nešto što je ušlo u statut, po meni se čini da nije baš tako rijetka pojava, nego prilično opća za to vrijeme. Imamo jedan spor iz 1280. čini mi se, u kojoj stanoviti Marin de Riza tuži svoju robinju da mu je odbjegla, a ona na sudu izjavljuje da on nju nije držao kao robinju, nego kao amicu, kao ljubavnicu, i sud je oslobađa. Da se vrati malo na tu trgovinu robljem, dakle, ona je izuzetno intenzivna bila u drugoj polovici, to jest pri kraju 13. stoljeća, za kad uopće imamo podatke, jer prve notarske knjige se u Dubrovniku počinju voditi 1277. 78. kada u grad dolazi prvi školovani notar, Tomazino de Savere. Čak je i taj notar kupio 2 robinje za sebe. Dakle, u tom periodu je bila jako intenzivna ta trgovina, jedne godine čak 85 ljudi prodano ili kupljeno u gradu. Sad, kako izgledala ta trgovina, tehnički kako izgledala, to baš teško da se može iz izvora razlučiti. U svakom slučaju, kada bi prodavatelj roba ili robinje, češće robinje, odnos robinja i robova u to vrijeme je 9:1 odnos u korist žena, što znači da su uglavnom se koristile kao kućna posluga. Kada bi, dakle, prodavač i kupac sklopili posao, došli bi kod notara općinskog i o tome bi sklopili ugovor koji se zove carta servitutis, gdje piše kome, koga prodava, po kojoj cijeni, eventualno koliko rob ili robinja ima godina, odakle je. To odakle nam je jako dragocjen podatak, jer i to po tome se može izvući zaključak da je najviše robova bilo iz Bosne. Nema poznatog slučaja da se u Dubrovniku prodavali robovi na veliko. To se izgleda događalo u Drijevima na Neretvi. Drijeva naime leže na najboljem trgovačkom putu između Bosne i mora i to je bila jedna trgovačka dubrovačka kolonija i tu je zabilježeno u 14. stoljeću par slučajeva da je čovjek prodao, a stranac kupio 10 robinja. Ili ima više takvih slučajeva. Što se tiče cijena, otprilike rob ili robinja su u to vrijeme koštali, recimo 10 perpera, za 10 perpera si mogao kupiti dobroga konja. I imamo čak jednu kartu servitutis gdje kupac kaže da je tu robinju kupio u Bosni, da je platio jednim konjem. U prvoj polovici 14. stoljeća naglo opada trgovina robljem, mahom se robska radna snaga zamjenjuje poslugom, kućnom poslugom. Dakle, razlika je u tome što kućna posluga se obvezuje ugovorom na određeni vremenski rok, a kod kupovanja roba on se obvezuje služiti cijeli život i on više nema nikakvih tu prava, s tim što vrhovnu vlast nad njim ipak nema gospodar kao što je imao u rimsko vrijeme, nego ima komuna, knez, dakle država. Ta trgovina se u drugoj polovici 14. stoljeća ponešto intenzivira, ali nikad nije dosegla domete s kraja 13. stoljeća. Još uvijek se trguje mahom bosanskim robljem, s tim što od sredine druge polovice 14. stoljeća pod utjecajem političkih zbivanja na Balkanu ta trgovina počinje mijenjati svoj karakter i smjerove. Sve više je robova osmanske provenijencije ili zarobljenika u osmansko-kršćanskim ratovima. I oni se pojavljuju na dubrovačkom tržištu, dakle imamo i Tatare, i Turke, i Crnce, i Čerkeze, i svašta je zabilježeno u tim ugovorima o prodaji roblja. Sad je zanimljivo kako je država na to reagirala. Dakle, komuna još uvijek, dubrovačka. A u različito vrijeme različito je i reagirala. Dakle, kada se donosi ovaj
statut i 5 godina iza njega carinski statut, u njemu se nalaze odredbe o izvoznoj i uvoznoj carini za prodanog ili kupljenog roba. Te carine su bili oslobođeni Slaveni i te carine su bili oslobođeni Mlečani jer je Dubrovnik priznavao vrhovnu mletačku vlast od 1205. do 1358. do Zadarskog mira. I bili su oslobođeni carine oni robovi koji su manji od 2 lakta. Dakle, 2 lakta to je 1,10 m. Dakle, znamo da su tada ljudi u to vrijeme bili nižega rasta nego što smo mi danas. Dakle, košarkaška reprezentacija moje ulice bi pobjedila najvisočije ljude iz 14. stoljeća bez problema. Ali to nam govori i da su se i djeca prodavala. Dakle, niži od 2 lakta. Kasnije dubrovačke vlasti donose u 14. stoljeću više odredbi kojima pokušavaju spriječiti krijumčarenje. Pa tako se recimo malo vijeće donosi jednu odluku da je zabranjeno roblje prevoziti noću, pa da je zabranjeno kasnije roblje prevoziti brodovima nakon Zdrave Marije, pa da je zabranjeno uopće prevoziti roblje koje nema valjane papire, rekli bi danas isprave koje nema uza se kartu servitutis, to jest koje nema vlasnik toga roba, ili ako nema izričitu privolu kneza dubrovačkog. Sad u drugoj polovici 14. stoljeća, pazite, ta trgovina roblja možemo je pratiti i sa ekonomskog, i sa demografskog, a i sa etičkog aspekta. Dakle, što se ekonomskog aspekta tiče, ona nije mogla nekakvu veliku korist donijeti ni kupcu, ni trgovcu koji je s njima trgovao, a imamo slučajeva, pogotovo u drugoj polovici 14. kada tu trgovinu roblje mahom preuzimaju stranci, Firentinci, Katalonci, Ankonitanci, Italijani, Španjolci, Sicilijanci uglavnom, on bi pošao usput u Bosnu, kupio par tovara srebra i 2-3 roba. I sad na tom srebru je puno više zarađivao, ali zarađivao je i na tom roblju koje bi doveo preko Dubrovnika gdje se prodaja registrirala kod notara. Zaradio bi prevevši ih u Italiju ili u Španjolsku i tamo bi ih prodao možda višestruko, ali zato nemamo baš previše podataka, trebalo bi dobro istražiti talijanske i španjolske arhive, da vidimo ima li tamo, sigurno da ima, kakvih tragova o ovome o čemu govorim. Dakle, a drugi aspekt je demografski. Dakle, nestaju ljudi iz zaleđa, nestaje radno sposobna, radna snaga u stvari nestaje. I sve više u drugoj polovici 14. i početkom 15. imamo recimo proteste vladara i velikaša iz zaleđa jer im odvode ljude i prodaju ih. Makar imamo slučaj da je kćer bosanskog kralja Dabiše također prodala jednu robinju u tom periodu, kraj 14. stoljeća. I treći je naravno etički aspekt, mislim, radi se o prodaji ljudskog mesa, kako konkretno piše u nekim dokumentima. Dakle, ljudi se smatraju trgovačkom robom. Čak i u ovom statutu imate jednu odredbu da kod recimo naplate duga, ako je čovjek bio dužan,
onda mu prvo uzimaju robu i pokretnine. Zatim slijede nekretnine i ako baš nema dovoljno, onda se intavola, što bi mi u Dubrovniku rekli, vjerovnik preuzme njegovu nepokretnu imovinu. I robovi i robinje su također imali svoje mjesto u toj rang listi što će se prvo zaplijeniti dužniku, i oni se nalaze točno između pokretnina i nekretnina i pokretnina. Dakle, smatrani su očito robom. E sad, dakle, imamo osvit 15. stoljeća, imamo naznake renesanse, humanizma, imamo žalbe i proteste vladara i velikaša iz zaleđa. I sve to utječe na to da Dubrovačko veliko vijeće, a veliko vijeće je ono ko Sabor danas, s tim što su u tom velikom vijeću mogli biti samo muškarci, to samo vlastelini, stariji od 18 godina, i oni kad bi ušli u vijeće, veliko vijeće, to su bili cijeli život, osim ako ne bi nešto baš jako zglajzali, pa bi ih se lišilo vlastelskog statusa. Dakle, to veliko vijeće 27. ili 26. Siječnja 1416. donosi jednu veliku odluku o zabrani, neću reći o zabrani, nego ću reći o djelomičnoj zabrani, objasnit ću zašto. O zabrani trgovine ljudima. Tamo se kaže da na prostoru od Budve do Splita niko ne smije trgovati ljudskim mesom, baš tako piše, jer je trgovina ljudskim mesom gnusna, odvratna i protiv svake čovječnosti, kontra omnem humanitatem. I svaka osoba koja se u tom nečasnom poslu zatekne i bude uhvaćena, morat će platiti 25 pepera i odrapiti 6 mjeseci u zatvorima. Sad, kakvi god da su nam zatvori loši, ja vjerujem da su mila majka kakvi su bili u 15. stoljeću dubrovački zatvori. Ako ništa, nisu imali Wi-Fi. U svakom slučaju, dakle, ta odredba koju smatraju konačnom zabranom, mislim da je akademkinja Nena Lonza nedvojbeno dokazala da se ne radi o zabrani. Najviše što ja mogu prihvatiti je djelomična zabrana. Zašto? Zato što se tu navodi da osoba koja kupi roba za svoje, ili robinju češće, za svoje potrebe, pro uzu suo, ne podliježe ovim kaznama. Dakle, nije problem u postojanju roblja kao najnižeg društvenog sloja u to vrijeme, nego je problem u tome što se njime trguje. Ako ga kupiš za svoje potrebe, no frks, nećete niko kazniti, nećete država kazniti. No unatoč toj djelomičnoj zabrani, dakle, da još jedanput napomenem,
djelomično je zabranjena trgovina ljudima. Nije zabranjeno ropstvo. Nije Dubrovnik 1416. ukinuo ropstvo kao instituciju, kao što vodiči pričaju turistima, možeš im pričati svašta. Nego je zabranjena trgovina ljudima. Ta trgovina se unatoč toj i drugim zabranama i dalje javlja fragmentarno kroz 15. stoljeće. 15. stoljeće je užasno burno na ovim širim dubrovačkim i balkanskim prostorima, dakle dolaze Osmanlije, ratovi su gotovo pa svakodnevni, padaju ko snoplje države za državom i ima puno ratnih zarobljenika kojima se trguje, pa se tako trguje i u Dubrovniku. Ne toliko kao u Drijevima, to je samo pretpostavka jer nemamo sačuvane izvore u tolikom broju da bi mogli stvari kvantificirati. No, međutim, stabiliziranjem prilika na širem balkanskom prostoru u drugoj polovici 15. stoljeća ta trgovina ljudima zamire da bi se konačno tijekom vremena i ugasila. Dakle, Dubrovnik se nije bavio ratovima, bavio se trgovinom i trgovina je izgradila ovaj grad. Prva susjedna država Dubrovniku na sjeveru je Banovina, kasnije Kraljevina Bosna. Vrlo su rani kontakti, vrlo rani. 1189. imamo čuvenu povelju Kulina Bana, čija se dva primjerka čuvaju u Dubrovačkom arhivu. Ta isprava od 29. kolovoza 1189. u kojoj se bosanski ban Kulin kune dubrovačkom knezu Krvašu, Gervasius, latinski na našem jeziku Krvaš, da će im biti vječni prijatelj. Naravno, na samom uvodu te povelje zaziva se Božje ime, ona počinje sa riječima u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Da će im biti, dakle, vječni prijatelj, da mogu slobodno hoditi i trgovati po njegovoj zemlji, da ne trebaju plaćati nikakve poreze, namete, osim ako mu nešto dobrovoljno dubrovački trgovci daju. Dakle, kao što je i odredbe ove Kulinove povelje kasnije se manje ili više ponavljaju od gotovo pa svih drugih bosanskih vladara, i Ninoslava, i Stjepana Kotromanića, i Bana, kasnije kralja Tvrtka, pa nastavlja se i u 15. stoljeće, kako god koji dođe na prijestol, izda ispravu Dubrovčanima o slobodi trgovine. Vraćam se još na ovu ispravu Kulina Bana. Sačuvana su 3 primjerka, treći je u Sankt Petersburgu se čuva. To kako je završio u 19. stoljeću u Sankt Petersburgu, to bi se mogao jedan dobar kriminalistički film snimiti. Ukradena je jednostavno iz Kneževa dvora gdje se tada nalazio arhiv. Ove dvije koje mi imamo ovdje su dvojezične. Prvi dio je na latinskom, a drugi dio je na starobosanskom pismu i izaziva veliku pozornost znanstvenika, historičara, ali i laika iz Bosne i Hercegovine. Mi je naravno ne iznosimo svako malo, nego kad je neko baš jako zainteresiran, da mu je damo u digitalnom obliku, naravno prema cjeniku usluga Državnog arhiva u Dubrovniku. A što se tiče samog odnosa Dubrovnika i Bosne, dakle, ratovalo se nije, to jest jako malo, negdje u 15. stoljeću. Stjepan Vukčić Kosača je bosanski velikaš, je ratovao s Dubrovčanima par godina i to je zadnji suvisli rat koji su Dubrovčani uopće s nekim vodili. Trgovina je tu dominantna. Dakle, iz Bosne ovamo idu sirovine, a u Bosnu iz Dubrovnika idu manufakturni i drugi proizvodi koji su bili potrebni bosanskom tržištu. I ekonomska ovisnost Bosne u Dubrovniku je velika, kao i obrnuto. Dakle, ovisili su jedni od drugima, zato su odnosi bili tako, pa od snošljivosti do srdačnosti, ja bih nazvao. U svakom slučaju,
za cijelo vrijeme trajanja Bosanske države, Bosanskog kraljevstva do 1463. ona ne pada pod apsolutnu vlast Osmanskog carstva. Ti trgovački odnosi su bili vrlo intenzivni i Dubrovčani su imali svoje kolonije trgovačke u Bosni, najviše su bili zainteresirani za rude. Dakle, za srebro, za zlato, za olovo kojim je Bosna obilovala i time su Dubrovčani, ali i stranci, imamo, često susrećemo i strane trgovci u Bosni, kad kažem strane, mislim najviše na Talijane, Sicilijance, Španjolce i tako dalje. Dakle, kada se intenzivira dolaskom Sasa u 13. stoljeću rudarstvo u Bosni, Dubrovčani su tu najbliži, pa su znali zakupiti carine ili čitave rudnike, vladaru bi dali koliko im reče, a oni bi ostalo uzimali sebi. Dakle, od najranijih početaka Dubrovnik je uz kraće prekide do 1205. priznavao vrhovnu vlast Bizantskog carstva, dakle moćnog, ali dalekog Bizanta. I tu su već korijeni početka osamostaljivanja dubrovačke politike. Od 1205. do 1358. Dubrovnik je nakon Četvrtog križarskog rata, kao i cijela istočno-jadranska obala, pod vrhovnom vlašću Mletaka, Venecije, Republike Svetog Marka. I Venecija tu šalje svako 2 godine, kasnije se to ustalilo na period svako 2 godine, šalje jednog svog plemića koji je dubrovački knez. Dakle, ona postavlja kneza, ali već u Dubrovniku se polako, ali sigurno profilira nobilitet. Dakle, sloj vlastele, plemenitaša, u gradu se reče vlastela, gospara, ovdje u nas, koji su u stvari na vlasti. Puk nije vlada. Vladali su plemići i to kroz svoja 3 vijeća. Mi imamo u arhivu sačuvane zapisnike odluka Dubrovačkih vijeća od 1301. godine. Bila su 3 vijeća. Veliko vijeće, Consilium Maius, malo vijeće, Consilium Minus i vijeće umoljenih ili ti senat, Consilium Rogatorum. Nešto poput vlade današnje. A veliko vijeće je nešto poput skupštine. Kažem, samo plemići, samo muški i samo stariji od 20, a kasnije se ta granica spustila na 18 godina nakon velike kuge i pošasti i pomora vlastele 1348. 49. Dakle, one crne smrti koja je pola Europe satrala, a nije ni Dubrovnik ostao pošteđen. Kroz svoju povijest uvijek je Dubrovnik nekakvog zaštitnika imao. Bilo da je to nakon prekida vlasti Venecije, bilo da je to hrvatsko-ugarski kralj, bilo da su to španjolski vladari, napuljski, papa prije svega kroz cijeli taj period. Dubrovnik je bio iznimno katolička država, dakle inovjercima je bilo zabranjeno prenoćiti u gradu. Ali od 14. stoljeća Dubrovčani odlučuju, zahvaljujući, kako kažu, nadbiskupu Iliji Saraki, da nadbiskup u budućnosti ne može biti Dubrovčanin. Da se ne bi stvorio nekakav klan njegove rodbine prijatelja koji bi onda crkveno vladao ovim gradom i imao upliv i u političku vlast. A naravno ni Mlečani, jer su do tada ih isterorizirali prilično Mlečani. Što se tiče samog odnosa crkve i države, dakle, Dubrovačka država, ma koliko da je bila katolička i poštovala papu i tražila njegovu zaštitu, i čak je bilo u jednoj situaciji 1464. govora, i to žestokog govora, da će papa Pio II. Doći posjetiti Dubrovnik, što je za Dubrovnik predstavljalo veliku komplikaciju, jer su 3 brda dalje Turci. A ovaj dolazi s vojskom kršćanskom
pokreće križarski rat. Nije došao, umro je u Anconi. Enea Silvije Piccolomini ili ti ga Pio II. Ali su Dubrovčani imali vrlo žestoke pripreme, postoje odluke vijeća, ko će ga dočekati, šta će mu pokloniti, kako će barka izići pred njega, gdje će biti smješten, koliko će hrane, ovoga, onoga. Bez obzira na to, na tu privrženost Vatikanu, to jest papinskoj državi, dubrovačke vlasti su radile strogu distinkciju između crkvenih vlasti i državnih vlasti i državne politike.